Samovoljno zauzimanje državnog zemljišta na ulazu u Žepče od strane grupe mještana Željeznog polja podigao je nacionalne tenzije. Oni su jučer obilježili parcele na kojima žele graditi nove kuće nakon majske prirodne katastrofe. Jutro se nisu pojavili na lokaciji, za razliku od mještana susjednog hrvatskog sela Papratnica, koji su ih čekali. U krug rasadnika danas se nije moglo ući. Sve kapije su bile zatvorene, kao i ulaz koji su jučer koristili mještani Željeznog polja. Žitelji susjednog sela Papratnica čekali su na prilaznom putu. Žitelji Željeznog polja koji su jučer započeli s obilježavanjem parcela na lokaciji pored magistralne ceste nedaleko od ulaza u grad, ogorčeni su na načelnika Zovku zbog izjave da će morati preuzeti odgovornost ako izazovu sukob sa žiteljima Papratnice, kojima je prije 35 godina država oduzela zemljište na toj lokaciji. Kažu, danas su ostali pred zgradom općine kako bi izbjegli dodatno podgrijavanje međunacionalnih tenzija. Poručuju, izlaz je samo jedan. Sjesti s nama za sto, ponuditi realno šta je rješenje i da ta rješenja prihvatimo i da završimo ovaj proces, da ne bi sa ovakvim načelnikom eskaliralo u nešto drugo što on možda priželjkuje rad. To je mizerija koja se može opština uz asistenciju kantona riješiti za jedan dan, samo ako ima političke volje. Načelnik Zovko žali zbog razvoja događaja. Podsjeća da su mještanima Željeznog polja putem konkursa ponuđene tri lokacije za gradnju novih kuća: Donja Golubinja, Zabrižje i Prijeko, sa kojima se saglasilo i vijeće općine. Vijeće stalno tražilo rješenje da ne bude, ne dođe do nekih tenzija nacionalnih, ne daj Bože do sukoba, ali ovdje izgleda uporno hoće tamo i onda evo danas kad se izazove problem, onda i policija ima posla i mještani se podignu i čitav problem se napravi od ničega. Konkurs za dodjelu zemljišta za gradnju kuća otvoren je još dva dana, a do sada je pristiglo 20 prijava. Još toliko porodica ranije je riješeno sufinansiranjem kupovine zemljišta. Od porodica koje su jučer ušle u rasadnik, Zovko očekuje da izaberu jedno od ponuđenih rješenja i tako doprinesu smanjenju međunacionalnih tenzija i rješavanju problema.